želim da poručim javnosti Republike Srpske da sam ja izabran za predsjednika Republike Srpske, izabran voljom naših glasača, a ne voljom i načinom kako su to radili brojači. I učinit ću sve da dokažem istinu i da zadovoljimo pravdu do kraja ovog izbornog procesa. Ovaj izborni proces još uvijek nije završen.